Na području čitave Hrvatske postoji niz borilačkih klubova koji svojim radom i trudom definitivno zaslužuju veliku pozornost. Jedan od takvih je i kickboxing klub Škorpion, zagrebački kickboxing klub s dugom tradicijom koji je kroz svoju povijest iznjedrio niz vrhunskih sportaša i koji su ime kluba i grada pronijeli po cijelom svijetu. Trenutno najistaknutiji borci i perjanice kluba definitivno su Ivan Bertić i Vito Košar, mladi dvojac koji žari i pali hrvatskim, ali i svjetskim ringovima. Iako primarno treniraju u kickboxing klubu, Vito i Ivan postižu vrhunske rezultate i u drugim kontaktnim sportovima. Osim na sportskom polju, ova dva vrhunska sportaša postižu odlične rezultate na akademskom nivou. Uzorni su studenti Kineziološkog fakulteta u Zagrebu. Osim rada sa selekcijama, klub je poznat po odličnim organizacijama memorijalnih turnira koji se organiziraju u spomen na prvog poginulog hrvatskog redarstvenika Josipa Jovića i turnir povodom 200. rođendana oca domovine Ante Starčevića u Gospiću, koji se tradicionalno organiziraju svake godine. Trenersku ulogu u odsutstvu glavnog trenera Marija Košara odradio je predsjednik kluba. Ivan je stvarno u dobroj kondiciji, u dobroj formi i s njim radi trening. Stvarno je vrlo, vrlo zahtjevno i moraš biti jako, jako dobro u formi da odradiš dobar trening s njim. Odlično ste odradili trening, jel to uvertira pripreme za svjetski kup i svjetsko prvenstvo koje vas čeka uskoro? Tako je, tu nam je još Vito, danas nije došao Vito Košar. Nije nam došao, ima neku malu virozu, ali dobro, to će proći i onda ćemo njega isto ključiti. Tako da su ovo uvertira pripreme za taj svjetski kup sad u Italiji, Jezolu i svjetsko prvenstvo u Portugalu. Vidimo, evo, vaši sportaši se pripremaju odlično, odlično su to shvatili, kao i na svakom natjecanju, bilo hrvatskom, evropskom ili svjetskom. A nivou, kako vi kao predsjednik kluba i članovi uprave se pripremaju za ta dva velika natjecanja? Pa, kao obično, muka, borba oko troška financija, gdje imamo veliki tih problema i onda, evo, tu iza nas ljudi iz kampa, kamping Pirtice koji nam pomažu i sad su nam omogućili ovo natjecanje u Italiji na svjetski kup i tu uzeli njihov banner da je malo reklamiramo. I koji nas prate na svakom natjecanju i prati nas i na svjetskom prvenstvu u Portugalu. Nije baš česti slučaj, evo, vrlo pohvalno da se javili ljudi koji će vam pomoći da odete na put, da budete na tom velikom svjetskom natjecanju, odnosno svjetskom kupu. Je, evo, kažem, već dvije godine s njima smo u kontaktu i pomažu nas ljudi maksimalno koliko god mogu i ono, zato smo im zahvalni i čestitke im svaka čast, što nam pomože zbog njih, naši dečki tako imaju dobre rezultate i možemo otići na tako velike natjecanje i pripremiti se za još veće rezultate i uspjeh. Veliki sportaš, uzorna mlada osoba i vrhunski sportaš Ivan Bertić uspješno i ponosno pronosi ime kluba po cijelom svijetu. U tu kategoriju spada i Vito Košar, koji nažalost nije došao na trening zbog viroze, kao i njegov otac Mario Košar, glavni trener u klubu. Sad za dva tjedna idemo u Italiju na svjetski kup. Biće dobra konkurencija, još se nisu svi prijavili, ali već sad ima dobrih boraca. Ima boraca iz, ja i Vito konkretno imamo u kategoriji borce iz Alžira, Iraka i tako dalje. Europske ekipe se još baš nisu prijavili, ali bit će sigurno. Jesi se borili protiv nekog od ove konkurencije što ste naveli? Pa ja se konkretno nisam borio, ali ti borci su bili u ždrijebu već prije. Imamo ovog Šveđana koji je dosta dobar, neugodan borac, kontraš visok, ali bio je na europskom prvenstvu, ali nije dobro prošao. U prvom kolu je ispao prošle godine na europskom prvenstvu u Ankari. Kad je svjetski kup i gdje? Svjetski kup je u Italiji, u Jezolu, to je mjesto do Venecije. Ali to je uvertira za svjetsko prvenstvo? Naravno, već smo odradili jedan svjetski kup u Mađarskoj prije. Ja i Vito smo osvojili, svaki smo imali po tri meča, tri pobjede, Vito je čak imao i nokaut.
U Italiji smo sad također idemo kao u pripremno razdoblje, ne idemo 100% spremni, ali to je dio priprema koje moramo proći u svjetsko prvenstvo. U zadnje vrijeme ste imali dosta nastupa, ali imali ste uvjerljive nastupe. Pa u zadnje vrijeme smo obojica da bili dosta dobri, dosta dobro smo u formi, zdravlje nas služi, nema ozljeda, tako da sve je na svom mjestu. Znači, očigledno imate dobro posložen trenerski štab, a također i uvjete. Evo, ovo što vidimo ovdje su korektni, kvalitetni uvjeti za treniranje. Naravno, imamo dobre uvjete, ali uvijek, kažem, bitno je ko je u dvorani, a ne kakva je dvorana. Evo, vidjeli smo danas sparing, predsjednik kluba je bio sparing jer glavni trener je nešto bolestan, ima virozu, pa je on zamijenio trenera, nije mu bilo lako. Nije, držanje fokusera je isto trening, kako ja kažem, trener je uvijek mokar poslije toga. Da, vidjeli smo da više on traži pauzu nego što ste vi tražili. Da, on je već malo godina, pa mu je teže, Ali dobro mu dođe ovaj trening, vidimo da je majica mokra. Dobro mu dođe, ja sam malo težak, malo je teže primat udarce i tako. Tko je u delegaciji kluba koja prati sportaše na svjetskom kupu u Italiji? Trenutno sad na svjetski kup u Italiju, znači Jezolo, ide Ivan Vertić i Vito Košar, posebno ja kao predsjednik kluba i trener, i Mario Košar kao naš glavni trener u klubu. Pratimo ih i na ovo prvenstvo dolazi, znači u svjetski kup, dolaze svi najbolji svjetski kickboksači, jer to im je glavna priprema i glavni ispit prije svjetskog prvenstva u Portugalu, da se vidi u kojoj su fazi, koja je forma, kojim je protivnik, da se pripreme taktiku za svog protivnika. Tako da, biti to je svakom natjecatelju uvertira za svjetsko prvenstvo. Evo, Ivan nam je rekao i vrlo samouvjereno da ide na titulu svjetskog prvaka i definitivno svojim radom, trudom je to i zaslužio, kao i Vito Košar i njihov trener Mario Košar, koji zaista zajedno s vama ulaže puno truda, volje i želje da oni napreduju i da dobiju maksimalno korektne uvjete za njihov napredak. Dobro, što se tiče Ivana rezultata, Ivan je rekao idemo na svjetsku titulu. Onda što mu ne vjerovati? Ivan je spreman i kažemo, vjerujemo da možemo uzeti tu svjetsku titulu, kao i Vito Košar koji je tu, znači Alpari, isti rang je, znači, pripreme su tu, rezultati su iza njih i sad kažem samo jedan dio taktika da vidimo ko nam je protivnik, kako će usporediti s njime, da nađemo poziciju kako ga pobijediti. Vito i Ivan postižu odlične rezultate već niz godina, kako na europskim smotrama, tako i na svjetskim. Koliko njihovi rezultati utječu na razvoj kickboksinga općenito i kako klubova, tako i reprezentacije? Rezultati njihovi utječu na kickboksing općenito. Vrednuje se i ljudi prate i još više imamo članova u klubovima, jer se veže dosta njih reklame, reklamiramo ih. I gdje vidimo i na svim prvenstvima, i na domaćim i na međunarodnima. I njihovi rezultati, medalje govore sve. Jer, kažem, a tiče reprezentacije, oni su dugogodišnji od kanadskog do sad seniorskog programa su u reprezentaciji. I uvijek od kadeta do sad seniora su evropski i svjetski prvaci. Ivan je vrlo rano pokazao interes za borilačkim sportovima u kojima je ostao do danas i postiže odlične rezultate na svjetskom nivou. Ja sam kod dijete još sa 6 godina pokazao inicijativu da bi se upisao na borilački sport. Prvo je to htio sam kao na taekwondo, toga nije bilo, ja sam inače iz Ivanića. I onda ajde krenut ću na kickboxing i svidjelo mi se i od tad ta priča traje. To je već 15 godina, koliko 16. A znate za priču o našem predsjedniku Sportskog saveza grada Zagreba, Vjekoslavu Šapraniću, legendi hrvatskog sporta, koji je bio prvak svijeta u vašem sportu? Naravno da znamo, u full kontaktu je bio svjetski prvak, organizirao se meč sa Valerom, isto legendom tog doba u Zagrebu, na Savi je bio meč. Da, također i u Hong Kongu, u kickboksingu. Da, naravno, to je isto osvojio prvenstvo bio.
Jel imate kakve kontakte s njim, jel tražite možda nekakav savjet od njega i imate li želju? Pa upoznao sam čovjeka, pričali smo više navrata, izvanredan čovjek, izvanredan sportaš prije svega. Evo ovo na treningu što smo danas snimili, gledali, koja je to vrsta treninga u ovoj fazi sad priprema, pa nam malo objasni. Ovo je neka vrsta tehničko-taktičkog treninga, radimo kombinacije i udarce koje u meču također ponavljamo i stvari koje nam prolaze u meču, naravno se ponavljaju. Koliko vaše pobjede evo, na svjetskom nivou kao svjetski prvak, europski prvak, pridonose razvoju kickboksinga, općenito borilačkog sporta, kako u Zagrebu, tako i u Hrvatskoj? Pa u kickboksingu je već bilo velikih rezultata, ali mi smo svakako nova generacija nadolazeća, tek smo krenuli i bit će tu puno većih rezultata. A u tajlandskom boksu, evo, zadnjih par godina smo stvarno napravili ogroman pomak sa tim rezultatima, sa tim medaljama, sa svjetskih i europskih prvenstava, tako da. Evo, prisjetimo se nedavnog nastupa u Ankari, u trećem mjesecu, isto ste bili odlični. Tako je, ja i Vito smo osvojili europsko prvenstvo, pružili smo odlične mečeve, nokaute, protiv domaćina, protiv Vito je Mađara nokautirao, stvarno je bilo odlično, odlično spremni smo došli. Odličan ste tandem, odlično se slažete, ima nekakvu virozu pa nije mogao doći, ali odličan ste tandem, koliko jedan na drugog utječete što se tiče i samog treninga, a također i na nastupima, na turnirima, natjecanjima? Jako je bitno to što smo ja i on skupo u dvorani. Uvijek je neko natjecanje, uvijek je nadmetanje, guramo jedan drugog, sparinzi su jako teški, svaki sparing je više manje ko meč, možda i teži. Želja je Ivana da odradi trening s legendom hrvatskog sporta, karatea, full kontakta i kickboksinga, Vjekoslavom Šafranićem. Vjeko je iskusan, kaže, stari mačak i ima stvarno pokazao šta, ima iskustva, je prošao je toga puno, bio svjetski prvak. I prošao velike borce s kim se borio i stvarno on može mladoj generaciji pokazati dosta to. I Vjeko je rekao isto u našem jednom razgovoru da će nam pomoći prilikom odlaska na ovo svjetsko prvenstvo ispred Sportskog saveza grada Zagreba. Koliko god bude njegove mogućnosti da će nam to omogućiti. Pa mi se iskreno nadamo da će održati riječ, a mislim da nema razloga da ne. Da, Vito i Ivan su zaslužili svojim rezultatima, svojim trudom, svojim radom, zaista da se omogućuje sredstva da odu na svjetski kup i na svjetsko prvenstvo. Naravno, mislimo da se to neće dogoditi, ali za svaki slučaj definitivno tim momcima treba pomoći i osigurati maksimalno kvalitetne uvjete, barem onaj dio koji je bitan što se tiče putovanja i smještaja. Pa to su manji. Definitivno oni će otići 100% tamo i oni će podraditi to svjetsko prvenstvo, sredstva ćemo negdje naći. Posudit ćemo novac, nebitno samo da ima mogućnost da oni nastupe i da svoje želje ispune da se uzme to zlato na svjetskom prvenstvu. Ivan je u ovom sportu došao do svjetskog vrha, ali još uvijek ima elemenata koje treba poboljšati i dići na viši nivo. Meni osobno, ja mislim da bi trebao malo više poraditi na izmjenama, ja više volim na kontre čekati to. Ne ide to uvijek tako, onda mi je malo teže raditi protiv boraca koji rade puno presinga, ali uvijek se to nekako riješi, taktički, tehnički, trener uvijek ima rješenje za to. A još veći iskorak bilo bi naravno moramo krenuti u profi karijeru, to je vrhunac ovog sporta. Ali teško je naći profesionalne mečeve zbog ove velike amaterske karijere, puno boraca odbija mečeve. Meni se dogodilo ove godine već dva puta. A kako je općenito s konkurencijom, ne s konkurencijom, nego sa sparing partnerima, s obzirom da malo ima tako kvalitetnih boraca, a jel idete možda negdje u drugu državu tražiti sparing partnere ili kako to rješavate? Pa odlazili smo ja i Vito u Sloveniju na sparinge. Najbolje sparinge što odradimo svake godine su u Splitu na kickboxing kampu. Ove godine sam imao čast raditi sa
bivšim svjetskim prvakom koji je nezasluženo izgubio, sa Sergejom Asobojevom sam radio sparinge, tako da sama krema kickboksinga dolazi tamo i tamo se stvarno može uloviti odlični sparinzi i puno se može naučiti. Kickboksing klub Škorpion postiže odlične rezultate najviše zahvaljujući vama. Što je to u vašem klubu da izdvojite onaj dio možda što je različito od drugih klubova i što bi željeli istaknuti? A ja mislim da najviše što nas dijeli od drugih klubova je radne navike. Znači, ja mislim da niko ne trenira koliko mi treniramo i to i to. Ostali članovi u klubu imaju privilegiju i čast trenirati s takvim osobama i sportašima kao što su Ivan i Vito. Uvijek je drago raditi sa sportašima većeg nivoa i uvijek se može nešto naučiti od njih. Naravno, nikad neće biti lako pored tako nekog isto raditi i raditi njihovim tempom. Tako da... Kako vi gledate na njihovu izvedbu ovo u ringu i ovo što smo danas snimali i općenito kad se bore, kad su na natjecanjima, na turnirima, očigledno da ih se bodri, članovi kluba se itekako trude im i s te strane omogućiti što bolji rezultat. Tako je, da, dečki su stvarno odlični, daju puno krvi i znoja u to i puno truda i to se vidi na njihovim rezultatima da nigdje ne zakazuju nego sve uzimaju kaj im god dođe pod ruku i tako će ih i nastaviti ako nastave ti tom disciplinom i navikom. Kako ste se vi zainteresirali za borilačke sporte, evo konkretno za ovaj sport, recite nam nešto o tome? Ja se dao to 100% i samo to želim. Samo želim to gura dalje i samo motivacija nije ništa nego samo disciplina. Ako imate disciplinu onda ćete moći dalje napredovati, ako nemate moći ćete sam govoriti i to će sve ostati na tome. Naravno, pohvalite nam se i vi nekim rezultatima koje želite istaknuti, to je gdje ste bili na nekim turnirima, na natjecanjima. Pa na zadnjem turniru sam bio u Patiju na low kick državnom natjecanju, to nije prošlo baš najbolje, ali sada slijede još mnoga državna prvenstva, balkansko prvenstvo koje se nadamo da će proći najbolje što može. Natjecanje u Opatiji je jedno veliko iskustvo i samopouzdanje koje će Martinu dobro poslužiti za naredne turnire i nastupe. Veliko iskustvo i sa tim jednim dijelićem se mijenja cijela perspektiva toga svega, ulaska u borbu, ulaska u ring, ulaska u razmjenu sa nekim koji isto želi vas povrijediti kao i vi njega. A koliko ste vi dugo u ovom sportu? Pa od 2019. godine. Znači kratko, 3-4 godine, kratko. Ali eto, već ste toliko zainteresirani za taj sport da imate i već planove za budući period. Tako je, tako je. Nisam predugo u tome, ali trudim se i nastavit ću samo svojim putem i najbolje što mogu svaki dan dati truda u sebe. Kruna kluba su Ivan i Vito, ali u klubu ima niz selekcija koje marljivo treniraju i njihovi članovi slijede sportski put svojih velikih uzora. Pa imamo mi dosta članova, ali imamo dosta mladu ekipu koja isto brzo se razvija. Oni su njim, Ivan i Vito su im uzor i pratit ću njih, oni tu polako stasaju da bi došli do njihovog nivoa. Tu je Martin Mali Ljubić, tu nam je mladi Blaž Krušelj, tu su na cure mlade isto juniorke koje su na državnom prvenstvu osvajale srebrnu medalju sad ove godine, ali nadam se da će iduće godine biti zlato tu jer stvarno trude se, rade se, napreduju. Osim što odlično radite sa seniorima i ostalim selekcijama u vašem klubu, poznati ste i po tome da organizirate memorialne kickboxing turnire, pa nam spomenite one najznačajnije koje želite istaknuti, jer u tome isto odlično radite. Točno, mi već 11 godina organiziramo memorial Josip Jović, znači povodno obilježavanja predarostne akcije na Plitvicama, znači krvavi Uskrs, i
sjećanje na prvu žrtvu u Domovinskom ratu Josipa Jovića. Znači, radimo u dvorani Mukinje, gdje imamo zaista dobru potporu turističke zajednice Plitvička jezera, kamping Plitvice i naravno i Nacionalnog parka Plitvička jezera. A radimo još i kup Ante Starčević u Gospiću. To je bilo ove godine prvi put na inicijativu župana i nadam se da ćemo to sad isto tradicionalno odrađivati taj kup. Ivan je ponosan na svoj klub u koji svakim danom dolazi sve više djece i koja žele trenirati ovaj sport. Imamo stvarno puno članova, imamo i mladih boraca i mladih nada koji tek dolaze i klub je u odličnoj poziciji sad što se tiče kvalitete i talenta. Koliko vi puta tjedno, odnosno dnevno trenirate? Pa dnevno dva puta, osim nedjelje, znači to je 12 treninga tjedno. Što uz ovaj trening još nadopunjavate da bi bili u odličnoj kondiciji, u odličnoj formi? Što je još potrebno da bi bili dobri i bolji? Pa moramo, naravno, radimo teretanu, radimo prevenciju ozljeda, radimo trčanje, puno sportova ubacujemo, radimo hit treninge. Prehrana je? Prehrana je isto bitna, naravno, ne brojim ja sad kalorije, ali moraš paziti šta jedeš, da jedeš cjelovitu hranu i da to bude stvarno kvalitetna hrana. Što Ivan radi u slobodno vrijeme kad nije na treningu? Ivan, u slobodno vrijeme svašta, ne znam, volim igrati igrice, u slobodno vrijeme. To je opuštanje ili nekako natjecanje s nekim? Ne, opuštanje, ne igram online. Općenito, kickboxing u Hrvatskoj, recite nešto o tome, kako ste vi zadovoljni s razvojem, s klubovima, sa sustavom natjecanja, kako vas Hrvatski kickboxing savez prati. Znamo da su nedostatna sredstva financijska za odlazak na svjetsko prvenstvo, pa nam možda recite nešto i o tome. Pa evo, što se tiče financijskih sredstava, stvarno dobili smo pomoć i prvo smo plaćali sami, jer kad si junior i to, niko te ne podupira, ali kad smo napravili rezultate, ja dobijem evo od svoje općine Kloštar Ivanić, dobivam pomoć svaki put kad se ide na put. A moramo tu spomenuti da ste kategorizirani sportaš. Tako je, kategorizirani sam sportaš, vrhunski sportaš druge kategorije, vi to također. Dobili smo od Zagrebačkog kickboxing saveza prošle godine novce za put i tako. Vrlo pohvalno da vas općina prati i da vas sufinancira na vašim putovanjima, jer bez toga teško da bi mogli ostvariti ovakve rezultate kakve ste ostvarili do sada. Naravno, stvarno bi bilo teško, puno je to nekad novaca za izdvojiti, pogotovo kad si sportaš, ne možeš ti sad ni raditi neki normalan posao, moraš uvijek nešto sa strane ovako malo. Tako da općina nam je stvarno puno pomogla i svake godine pomogne i svake godine se odazovu. Predsjednik kluba je ponosan na memorialne turnire koje njegov klub već tradicionalno organizira u spomen na prvog poginulog hrvatskog redarstvenika Josipa Jovića i turnir povodom 200. rođendana oca domovine Ante Starčevića. Točno, da, nisu samo sportaši, ali oni su dali svoj udio. Recimo, Josip Jović je udio dao svoj život da mi možemo u našoj slobodnoj državi Hrvatskoj raditi i barem možemo organizirati taj turnir njemu u čast, taj memorijal. Jer prvi hrvatski redarstvenik je bio prva akcija redarstvena na Plitvicama gdje je dao Josip svoj život i to je najmanje što možemo učiniti za njega, da organiziramo. A s time i prenosimo sjećanje na mlade generacije da oni steknu dojam šta je Domovinski rat, šta je Josip bio Jović u Domovinskom ratu i zašto je dao svoj život za obranu Hrvatske, da mogu oni nastupiti, da mogu se razvijati u sportu, da mogu biti sutra veliki sportaši. Svjetski kup i svjetsko prvenstvo su pred vratima. A kako teku pripreme za te dvije velike svjetske smotre sporta? Pa za svjetski kup, evo sad konkretno, mi smo u početnom dijelu priprema i taj svjetski kup nam dolazi kao u fazi priprema, tako da nam to nije primarni cilj. Primarni cilj je naravno svjetsko prvenstvo i za to ćemo se pripremiti, odradit ćemo sad kamp 12 tjedana, taj kamp je već krenuo, već smo dva tjedna u kampu.
Radimo po dva treninga, sad na početku ćemo odraditi bazu, znači teretana, trčanje, dići kondiciju, dići formu. Nakon toga idu sparinzi, tehničko-taktički dio i na kraju ćemo smanjiti intenzitet i doći na 100% spremni na svjetsko prvenstvo. Sparinzi, znate koji će biti sparinzi? Sparinge ćemo raditi koji svake godine vjerojatno u Spartan Gymu. Nešto ćemo vjerojatno otići u Sloveniju odraditi, doći vjerojatno neki drugi klubovi k nama na sparinge, tako da nađe se sparing partnera. Ja i Vito smo uvijek tu. Klub osim dvorane u Zapruđu trenira u još nekoliko dvorana u Zagrebu i Zaprešiću. Imamo više mjesta, treniramo u Zaprešiću, treniramo ovdje, treniram doma kod sebe, imam svoju dvoranicu malu, ali meni je dovoljno. Što je još potrebno možda od nekakve opreme, od stvari koje su vam potrebne da bi se digli na viši nivo i da bi bili još bolji? Naravno, uvijek treba težiti boljem, uvijek ima nešto, neka sprava, neki treninzi koje treba odraditi, ali više manje sve imamo. Znači, da napraviš ono svjetskog prvaka, dovoljno ti je trener, fokuser i sparing partneri, to je to. Znači, eto, dobili smo obavezu da nađemo jednog sparing partnera, a sparing partner na vreći bi mogao biti Vjekoslav Šafranić. Mogao bi, naravno, kad bi došao ovdje. Eto, otvoreni poziv prema Vjekoslavu Šafraniću da dođe da pokaže svoje umijeće i ono kako je on radio, kako je trenirao, osvajao svijet i da vam pokaže malo, da prenese iskustvo malo veliko svoje na vas. Naravno, sigurno ima čovjek veliko znanje i od svakog treba nešto naučiti i neke stvari pokupiti. To je najbitnije. Odlično, Ivan, evo samo za kraj, očekivanja, kakva su očekivanja tebe, odnosno vas i vašeg kluba od svjetskog kupa i svjetskog prvenstva? Vjerojatno su velika očekivanja kako ljudi iz uprave, kako prijatelja, navijača, tako i vas. Mislim, s obzirom na dosadašnje rezultate, dosadašnje mečeve, jedino realno je očekivati prvo mjesto i na svjetskom kupu i na svjetskom prvenstvu, tako da sve dalje ćemo vidjeti. Ako neće biti ozljeda, ako će sve biti u redu, očekujemo najbolje i najsjajnije odličje. Hoćete imati navijače, pratnju koju će vas gledati ili samo ovako preko možda neke platforme? Ma ima navijača uvijek, ima na YouTube prijenos, ljudi gledaju doma kod mene u Ivaniću, gleda se u Zagrebu, ovi ljudi koji nas prate, koji nas znaju, tako da navijača uvijek ima. Eto, pozdrav vašim navijačima u Ivaniću, da vas bodre i da se vratite s medaljama i nastavite ovako kako radite do sada. Pa hoće, naravno da će nas podupirati, nastavit ćemo raditi kako do sad radimo, očito dobro ide. Završila je još jedna emisija Školska liga. Zakazujemo vam novi susret idući tjedan, kad vam donosimo nove priče iz svijeta sporta. A do tada pozdravlja vas ekipa emisije Školska liga.